Što moje srći došaj. Srebrne oči bile su moje, te ime oči to su za sjaj. I sada ja ne znam zašto i volim, što moje srći došaj. I sada ja ne znam zašto i volim, što moje srći došaj. Pričao si o sumnoj luko, o baci pravoj, rekao si svima zranim još jedna puna šta, sinje moje, oči tvoje, i u koje teža, i u koje pa pa, pa pa, pa pa, pa pa, ja tvoja parka mala, što brza na sve strane. Ja sam je dobro zvala, ja sam je dobro zvala, a je na ulju stane. Daj na jedno žara. Kao i ljubav naša, kao i ljubav naša, ostaše samo žara. Kao i ljubav naša, kao i ljubav naša, ostaše samo žara. Ujemo je udala. Meni mali plavoj, pričao si još o krodu, o parci pravoj, rekao si svima zranim još jedna pura šta, snije gore oči tvoje i u tvoje tešta, a gore pa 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 kasno je sad za nadu, nije prvi put da gubi. Eto Bože, već me nema, otišla je drugo. Ja ne mogu na sreću, više volim stugo. Ja ne mogu na sreću, više dođe u Yeah.
Dragi gledatelji Posavske televizije, večeras ovdje na 8. obljetnici udruge Klišanskih i Konjičkih Hrvata u Beču, pored mene se nalazi predsjednik, jedan od organizatora ove fešte, on je predsjednik na čelu, Viktor Čutura, a ima to još puno ljudi koji sa njim rade i stvaraju ovu divnu feštu koju smo rekli da je humanitarna, koji svaki zarađeni dinar Viktor i njegova ekipa šalju u svoja napaćena sela. Viktore, dobro večer. Dobro večer. Dakle, osma po redu, Viktore moj, na svakoj si bio, je naš Viktor zadovoljan? Ja sam i prezadovoljan, evo kao što vidiš, prvo bih pozdravio sve gledatelje Posavske televizije, sve Hrvate i Hrvatce koji nas gledaju, pozdravljam i dajem vam punu podršku. Hvala lijepa. Što pošteno i časno odrađivate posao u dijaspori, tebe jak se poznajem 30 godina, a ja kao predsjednik udruge Klišanskih Hrvata moram reći jedno, svi su ovdje predsjednici, svi. Što vidiš, mi smo svi isti, ja, Nada, Zvonko, Ivo, nemo da ne zamijenim, da ne pogrešim, mi smo svi isti, jer svaki groš ide u župu, u Konjici. Viktore, to i je bit, s kim sam god razgovarao, zaista su rekli da ova fešta svaki, a ovdje je i fratar koji će te novce i odnit, i svake jeste godine se najavi u bocu koliko je se dalo. I ove godine će isto biti, i do godine će biti, i vjerujte da smo bili malo skeptični kad smo počimali, ali nadam se da će Klišanska večer u Beču biti prepoznata i... Viktore, već je prepoznata. Ja se nadam da ćemo mi nagodno, ako Bog dadne, otići u veliku dvoranu, jer vidim ja ovdje vi se praktično i ne reklamirate. Pa mi se ne reklamiramo iz jednog razloga, zato što smo se orijentirali na obiteljsku, znači da na ljude iz Klisa i Konjica i naše prijatelje. Ne želijeći uopće da nekome pokvarimo i da ne gledamo uopće da termine nekome pokvarimo. Mi smo za suradnju i pozivamo svakoga čovjeka koji je dobro namjeran da dođe na Klišansko-Konjičku večer, a mi smo se odazvali, vi znate jako dobro kao podsjetnika, da Klišani dolaze na skoro svaku feštu. Viktore, moramo te još priupitati. Tri župe su dole za koje vi radite, skupljate i šaljete. Kako je stanje u vašim župama, Viktore? Jakica, moram ti reći ovo, da istinu ću ti reći, jer to nas ovo je večer istine. Tako je. Večer istine, znači da humanitarna je 100%. A što se tiče Klišanskih Hrvata u Klisu, samome i u Konjicu, upravo dajemo novce. Svi mi Klišani dajemo novce svećeniku, jer ne bi možda ni došli na groblje da nam nije svećenika dola. Možda ne bi. Ja to moram reći, to je jedna istina. Ali ćemo se boriti, i još se uvijek borimo i nismo se predali, da Klis naš i Konjić odive hrvatski. Toliko je malo Hrvata ostalo na toj regiji. Momentalno je u Klisu i u Konjicu Hrvata, Konjicu ne mogu baš točno govoriti, jer je grad, da li ima 300, 400, 500 Hrvata, a u Klisu to su ljudi starci za groba i na prste imaju probleme. Naš svećenik je dole sve. On je sve. On je i doktor i odvozi i dovozi i hrani i sve. I prema tome, uvijek smo za to da se ta fešta održi, da pomognemo naše svećenike i naše dole ljude, jer mi smo, i to moram napomenuti, mi smo orijentirani, imamo mi napada što nismo, ne pomažemo Čapljini ni Konjicu, ovo, orijentirani smo isključivo na Klis Konjic. Ali Viktore, vi ste orijentirani na ono tamo gdje ste potekli na svoje korijene. Bravo, upravo smo. Zato, pa to ne može niko zamjeriti. Ima ljudi koji nam traže, mi bi rado pomogli, ali prvenstveno nam je cilj pomoći naše svećenike. Absolutno. Dole i naše župe da ožive naši. Jer, evo večeras nazočni Fradarko. Fradarko? On će u ponedjeljak možda otići, njega nazovu žena, ne zna koji je datum, ne zna koji je dan. On sve radi živo, sve živo radi. Odlično. Darko, to je jedna istina i mi to stojimo iza njega i hoćemo da im pomognemo. Odlično, Viktore moje. Nego, prijatelju moje, koga ćeš ti pozdraviti posredstvom Posavske televizije? Ajmo, izvoli. Evo, pozdravljam sve ljude dobre volje koji su mišljenja kao i ja.
vjerujte, Jakica, vjeruj ovo kao voditelj ove večeri na Posavskoj televiziji, da Viktor i Hrvatska Posavina, Hrvatska Klonjinskic, apsolutno protiv nikoga nemaju ništa. Samo živimo i nećemo se nikada, ovo će opstati. Vjerujem. Pozdravljam sve Hrvate iz Klisa, u Americi i pozivam ih, a i vas pozivam kao Posavsku televiziju, a to neće dugo proći, pozivam vas na skup Klisana u Obrima. U mome rodnom mjestu će biti skup Klisana. Održat će se, a ja vas osobno pozivam da dođete, da budete moji gosti. Apsolutno. Posavska televizija. Dragi moji gledatelji Posavske televizije širom svijeta, Viktor Čutura, rekao je sam da se 30 godina znamo. Počeli smo u nogometnom klubu Hajduku. Moram reći, ovo je bio legenda hrvatskog nogometa i nogometnog kluba Hajduk. Viktore, od srca ti hvala što si pozvao Hrvatsku televiziju, Posavsku. Hvala ti što imaš vremena i za ovakve skupove rad, što pomažeš svoj rodni kraj. Mislim, Jakica, da ste otvorili vrata Posavske televizije i da ćete biti redovni gosti. Ako Bog, dragi, ko Bog da. I na godinu radimo 5-1 na reklamu, ne 1-1. Ko Bog da. Samo Viktor, da to živi i zdravi. Viktor, ko Bog da. Hvala. Dragi gledatelji Posavske televizije, večeras ovdje na 8. Klišanskoj konjičkoj večeri je i fra Darko Drljo. Čovjek koji je došao iz napačene naše Bosne i Hercegovine. Čovjek koji će nam više reći kako se dole živi. Čovjek koji je došao među svoje župljane ovdje u Beču. Jedno lijepo, dobro večer, fra Darko. Dobro večer, evo, vama i svim vašim gledateljima, posebno vaše Posavske televizije. Ja sam isto imao sreću, najprije sam radio malo i Posavini, prije nego što sam došao dolje u sad svoj rodni kraj, evo gdje zajedno s ovim ljudima koji su se ovdje u Beču skupili večeras i radimo humanitarnu jednu udrugu večer za dolje naš kraj, naše crkvene objekte koje svake godine pomalo obnavljamo. Pa Darko, lijepo je ovdje ovako kad se skupe ljudi koji pripadaju tim župama. Čuli smo da tamo postoje tri župe koja udruga ova financira i pomaže. Hoćete nam reći kako se živi u Klisu, Konjicu, Obrima i ostalim mjestima? E ovako, svakako da postoje tri župe, nas je dvojica svećenika. Ja dolazim iz župe Svetog Ante Padovanskog podruža Žitače i Franjevaca. Dolje živimo teško, kao sva situacija, tako posebno naše te izbjegličke župe, kako mi nazivamo. To su župe koje su ostale glavnom iza rata sa vrlo malo vjernika, odnosno i ti vjernici koji su ostali, oni su stariji. Ovdje su njihova djeca, u Beču većina, najviše je možda udruga naša ovdje u Austriji, u Beču, i imamo naravno i udruge u Njemačkoj, tamo je okolica Študvrta po najviše. Iselilo je se puno svijeta iz naših krajeva, od Mostara i okolica Mostara, Zagreba, evo svuda po raznim kontinentima, evo ovdje i u Beču. Mi se trudimo da radimo, živimo onoliko koliko možemo svake godine. Bitno je da njih okupljamo ne samo ovdje u Beču, to je njima i dužnost, ne samo da je ovo humanitarna organizacija, nego ovo je vrsta susreta njih ovdje u Beču. Došlo je ovdje nešto ljudi dolje iz Hercegovine, da se malo vidi, da se malo druže, sastanu, i svakako treba naglasiti da je ovo humanitarnog karaktera pomoć. Evo ove godine za župu Žitče svake godine mijenjamo projekte, mi imamo dole jako puno, probamo nešto od toga učiniti, uložiti za sve naše župe kako bi oživili naš kraj. Naravno, ovdje nismo došli da prosimo, nego da radimo s pomoću njih, možemo malo više, ako nešto ne bude, radimo na svim mogućim drugim stvarima i aspektima cijelog društva. Dolje nije čovjek samo frater, evo kao i ja, ili ovaj drugi svećenik iz drugih župa, dolje smo sve ovome narodu. Najmanje, uglavnom, radimo ono što bi trebali kao svećenici da propovjedam, to svakako radimo, nego moramo sve od pravljenja nekakvih stvari drugih, recimo infrastrukture, popravljanje puteva, vode, ono sve što ljudima treba, struje, to sve trudimo. Reći nam predsjednik Viktor, kao naš fra Darko i ovi svećenici, oni su dole sve ovim starijim ljudima, i doktor, i otac, i majka, i sve. Da, pa oni jedino još imaju povjerenje dolje u crkvu, odnosno svećenike, i bilo koji problem da se i pojavi ili ako bude, prvo se obrate nama. No, mi se trudimo da to probamo riješiti na što ljepši način, da ne bude to puno nekih rezova, lomova. Bezbolni, kao i svaki život, svuda je težak, dolje možda malo još teži i radi ovakve situacije. Pa Darko, kad dođe ljeto, kad dođu godišnji odmori, oživi li naš kraj, dolaze li Hrvati? Pa dolje kod nas malo specifičan kraj, on oživi od proljeća skroz do jeseni. Ljeti je naravno najudarnije, dolazi ovdje
zavisi od godišnjih odmora. Mi imamo od rana u proljeća do evo negdje do svi svijeti, non stop imamo protok ljudi. Mi dolje isto vrlo rado, srdačno i čekamo, dočekamo. Oni se dole zajedno sa nama trude, mole, najprije se molimo Bogu i onda ono sve što budemo trebali raditi zajedno, svi radimo, napredimo. Pomalo svake godine ide korak najviše. Pa Darko, završna riječ, poruka svim tvojim župljanima razasutim čitavim svijetom, izvolite. Pa ovo što ja volim, recimo ja kao svećenik, naravno da imam više izbora gdje bi mogao raditi, ali izabrao sam svoj kraj rodni, ne bi volio da zamri. Svaki čovjek od nas, bez obzira iz kojeg je kraja, treba najprije voliti svoj kraj i ovo i vi u Posavinu, Posavina isto fina, imao sam priliku gore raditi, naš je kraj isto još na svoj način lijep, svaki kraj je prelijep. Čovjek ne smije zaboraviti svoj kraj, to je broj jedan za mene, ako osoba je obitelj koja zaboravi svoje korijene, to je kao stablo bez korijene, sasušio se. Bilo bi dobro da se uvijek njeguju ti odnosi i dijaspore i svojih rodnih krajeva, svojih rodnih zavičaja. Pa Darko, hvala vam lijepa. Dragi moji gledatelji, jedan mladi čovjek, jedan divni čovjek koji ovako lijepo priča, kad je se Bogu molio, toliko toga nježnosti ima u toj molitvi. Podržite ovoga čovjeka, posebno župljani, gdje on živi, radi i stvara. Pa Darko, od srca vam hvala na ovom intervju. Hvala i vama na svema i vašim slušateljima, hvala vam što ste i vi večeras zajedno s nama ovdje. Svako hvala lijepo. Dobro. Svako vam dobro u životu želim. Hvala lijepo. Dragi moji gledatelji, još jedan čovjek koji je puno truda uložio u osmu po redu, naš Zvonko Jurić. Viktor je tu, Nada, Zvonko i svi drugi ćemo mi njiha predstaviti. Zvone moj, dobro večer. Dobro večer. Želim ti lijepo i ugodnu noć i hvala ti od srca što je i Posavska televizija večeras ovdje na ovoj divnoj noći. Hvala, hvala Jakce i tebi i Posavskoj televiziji da je došla da nas podržala, a i mi podržajemo Posavsku televiziju. Zvonko, razgovarajući sada sa vašim fratrom, fra Darko, ja. Divan čovjek, toliko staložen, toliko lijepi riječi je izrekao, vi opet morate biti sretni da imate ovakvog čovjeka u vašim krajevima. Hvala dragom Bogu, nije jedini. Imamo mi dosta iz našeg kraja ovako vrijednih fratara. Odlično, Zvonko. Super, i drago mi je to. Zvonko, moramo primijetiti, prijatelju, znam koliko se truda ulaže za sve ovo, ali svaki groš se pošalje dole u rodni kraj. Sve mi pošaljemo što god se zaradi i hvala svima koji učestvuju, koji pomažu, hvala svima koji su došli večeras ovdje. Absolutno. Jer da nije bilo, ne bi mi ništa mogli poslati. Zvona, ovo ovdje sve što smo vidjeli, većinom je to vaš kraj, yes, i vaši prijatelji, ali toliko bi još Hrvata vama došlo, samo da se malo otvorimo. Ja se nadam da će biti tako. Uz Posavsku televiziju i malo bolju reklamu, ja mislim da će biti druge godine još bolji. Koga će naš Zvonko pozdraviti? Izvoli, prijatelju moj. Ja pozdravljam sve ljude dobre volje, moje prijatelje po cijelom svijetu. U Klisu isto koji su ostali, koji nisu mogli doći. I tako. Ja vama, prijatelju, tebi i tvojoj ekipi želim još puno ovakvih fešta i da vas samo dragi Bog čuva, ništa više. Hvala Jagice, hvala i tebi. Svako dobro, pa vidimo sa ko bude opet. Ako Bog da nagodinu. Evo ovako jedna, za sve crne sune večeras, imamo i za plave, a crvene na crne. Kaže ovako. Volio sam jednom jako o životu svom. Karavušu, u sokaku svom. Ne znam što je ljubav.